U Knežicu su stigli prvi psi. U skloništu su proveli 24 sata. Mještanima nije svejedno. Naravno da smo svi mi očekivali. Naravno da smo očekivali i onaj, jer ni jedan potez koji sadašnja vlast napravila nije napravila ništa u pomaku na bolje nego sve na gore. Iz grada Dubrovnika reagirali na prozivke iz udruge Prijatelji životinja. Njihov predsjednik Luka Oman aktualnu gradsku vlast prozvao za kršenje zakonskih odredbi. Iz Dubrovačko-neretvanske županije Dubrovačkoj televiziji odgovorili da su djelatnicima termoterapije isplaćeni svi prekovremeni sati nastali u srpnju. O isplati COVID dodatka niti riječi, nedostatak medicinskog kadra i dalje problem. Niko ništa ne dava odgovore na nikakva pitanja, stvarno. Ko je krivac u ovoj cijeloj priči, mislim, ono da se jedan put reče. Ko je taj koji je kriv za ovu cijelu situaciju? Jesmo li to mi? Evo, pokazalo se da smo iznijeli istinu i da smo u pravu. Ili je to ravnateljica koja uporno problem negira? Grad Dubrovnik otkrio gdje je otišlo pola milijuna kuna koje je 2019. isplatila javna ustanova Rezervat Lokrum Dubrovačkom savezu športova. Gradski vijećnik Maro Kristić, koji je pokrenuo priču transparentnosti financiranja Dumotiona, danas poručuje. Evo, kad je već izvješteno o tih 500.000 kuna, iako mi je čudno, Lokrum inače izravno pomaže sportske klube, ova donacija je išla Dubrovačkom savezu športova, evo ga, došlo je vrijeme da se izvijesti o 2 milijuna kuna prihod da manifestacije Dumotion u ovoj godini. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Pratite središnju informativnu emisiju Dnevnik. Prva dva psa koja su u danu za nama službeno stigla u privremeno sklonište za napuštene pse u Knežici, u njemu su provela 24 sata. Po njih je u popodnevnim satima došao Zvonimir Filipović iz ugovornog skloništa u Kaštel Sučurcu, koji je prethodno dolazio i po pse sa Žarkovice. U cijeloj priči negoduju revoltirani mještani Knežice, a krivca vide u aktualnoj gradskoj vlasti. Nakon što je mještane Knežice šokirala vijest kako grad Dubrovnik na području Tupa, koje je nedavno upisao u svoje vlasništvo, gradi sklonište za napuštene životinje koje će se u njemu zadržavati do dolaska registriranog ugovornog skloništa, prvi psi službeno su stigli. Jedan od mještana Knežice, Tonči Pavlović, stao je pred naše kamere revoltiran načinom na koji se sve odvija, kao i lavežom koji, kako navodi, nije utihnuo ni noću. Pa evo, jučer baš negdje kroz jutarnje sate oko ovih doba došli su psi, koliko smo čuli, dva komada i ovo, kako ste i čuli i vidjeli, ako ste i snimili, nisu jednici prestali lajati do jutru. Naravno da smo svi mi očekivali, naravno da smo očekivali, jer ni jedan potez koji sadašnja vlast napravila nije napravila ništa u pomaku na bolje nego sve na gore. Nadležni u očima Pavlovića gledaju samo u jednom smjeru, dok za probleme običnih građana, kako kaže, nemaju sluha. Poučen iskustvom, svim građanima Dubrovnika šalje jasnu, oštru poruku. Kada dobro se zauzmu za sve ovo što se sada radi, ne znam, od Primorja, od tog Lučinog razdolja i svega toga, šta će sve s time biti i kuda to sve vodi? Ako to vodi ovakvom načinu zbrinjavanja pasa i onaj stavljana po neku kontrolu, onda to je stvarno apsurdno ono veliki. Voditeljica projekta Adopt Žarkovica u službi sanitata pak otkriva kako se radi o dva psa koja su nađena bez nadzora. U popodnevnim satima jučer su na Žarkovicu, gdje radimo projekt Adopt Žarkovica, došli stranci koji su našli psa u konavlima i doveli su ga nama da ga zbrinemo, s obzirom da je utvrđeno da pas nije mikročipiran. Odmah je nazvano sklonište Animalis Centrum i obaviješteni su da dođu pokupiti psa. U njihovoj ugovornoj obvezi stoji da u roku od 24 sata moraju doći po pse, pa i Velje ističe kako su se zaputili prema Dubrovniku u jutarnjim satima. Također, još jedan pas je pronađen. Radi se o ženki koja je lutala na magistrali, tako da smo i nju zbrinuli u taj privremeni stacionar. Ženka je bila u dobrom zdravstvenom stanju, tako da je premještena tamo, dok je ovo štene iskonavala, bilo jako mršavo, dehidrirano, tako da je odmah pružena hitna veterinarska pomoć.
Nije tajna kako u ugovornom azilu pod okriljem Zvonimira Filipovića, koji je prethodno odveo pse sa Žarkovice, mjesta za pse više nema. No Ivelja pak tvrdi kako će se za ova dva psa ipak naći mjesto. Animalis Centrum je sklonište kao i svako drugo koje udomljava pse, tako da evo sada su udomljeni neki psi, oslobođeni su kapaciteti. Pavlović pak tvrdi kako je najveći problem cijele priče činjenice da privremeno sklonište u Knežici ne zadovoljava osnovne obećane uvjete. Pa prvo, kapaciteta nema nikakvog. Znači nisu napravljeni ni uvjeti ni ono što je gospođa iz sanitata, direktorica, obećala da će biti boksovi, da će oni biti i smješteni, da će biti komunalno riješeni i onaj kako se zove i fekalije i nemam pojma sve to. To još sve ništa nije napravljeno, a psi su ipak došli. Tako da mi ne očekivamo ništa nego samo veći broj, manji sigurno. Boksevi su stigli, tri boksa koja se nalaze u duplim ogradama, tako također u Knežici je omogućena i voda i sve je spremno. Tako da još se čeka HEP da provjeri žarulje okolo i sve što treba, da to bude 1/1, ali su svi uvjeti zadovoljeni kako bi ovi psi mogli biti privremeno tamo smješteni. Kako doznajemo, Filipović je u popodnevnim satima došao po pse i odveo ih u Kaštel Sučurac. No Ivelja je zaprimila i treću dojavu o psu pronađenom na parkiralištu Luke Dubrovnik, nakon čega mu je očitan mikročip i pozvana vlasnica. Radi se, kako navodi, o nesretnom slučaju u kojem je pas pobjegao iz dvorišta, pa Ivelja ostala uz psa do dolaska vlasnice. Još jednom apelira na građane da ukoliko vide bilo kojeg psa da se kreće bez nadzora vlasnika, obavijeste dežurne komunalne redare kako bi na vrijeme očitali čip i zbrinuli životinju ili je vratili vlasniku. A kritike na rad gradske uprave po pitanju brige o psima pristižu i iz udruge Prijatelji životinja. Njihov predsjednik Luka Oman prethodno je gradonačelniku Matu Frankoviću uputio pismo u kojem ga je upozorio na nepoštivanje zakonskih obveza još od 2018. godine. Na sve iz grada Dubrovnika reagiraju opravdanjima i novim obećanjima. Jedinice lokalne samouprave su imale obvezu do 30. lipnja 2018. osigurati nadzor provedbe obveznog mikročipiranja pasa određenog propisom o veterinarstvu, no iz udruge Prijatelji životinja nedavno su Dubrovačkoj televiziji potvrdili kako to grad Dubrovnik nije napravio i kako svoju zakonsku obvezu gradska vlast ignorira još od 2018. Na te navode reagirali su iz Dubrovačke gradske uprave. Grad Dubrovnik kao jedinica lokalne samouprave kontinuirano kontrolira pse zatečene na javnim površinama kao i na onim lokacijama koje dojave građani, a gdje postoji sumnja da psi nisu mikročipirani, odnosno za koje postoje nepravilnosti protivne Zakonu o zaštiti životinja i odluke o uvjetima i načinu držanja kućnih ljubimaca i načinu postupanja s napuštenim i izgubljenim životinjama te divljim životinjama. Predsjednik udruge Prijatelji životinja Luka Oman je jasno istaknuo kako grad Dubrovnik već dulje vrijeme ima zakonsku obvezu napraviti i plan provedbe kontrole mikročipiranja i obilaska kućanstava, obučiti i uključiti sve komunalne redare i druge osobe koje bi radile na kontroli. No napomenuo je i kako komunalni redari u Dubrovniku imaju samo dva čitača mikročipa, što je nedovoljno za nadzor provedbe obaveznog mikročipiranja pasa. Iz grada Dubrovnika pak šalju nova obećanja. Kontrola pasa u više tisuća kućanstava na području koje pokriva grad Dubrovnik će se provesti u dogledno vrijeme, a sve sukladno zakonskim obvezama. Sukladno navedenom, Odsjek za komunalno redarstvo kao tijelo koje provodi tu obvezu sačinit će odgovarajući plan s ciljem temeljitog i stručnog nadzora, kao i formirati radne skupine. No kada će to grad uistinu i napraviti nije poznato, kao što nije poznato ni kada će izgraditi dugo obećavani azil. Jedino čime se za sada mogu pohvaliti je promocija udomljavanja pasa sa Žarkovice kako bi se to područje očistilo u što kraćem vremenskom periodu. Oman pak apelira da dogledno vrijeme, kako ga nazivaju iz Dubrovačke gradske uprave, ne bude za još nekoliko godina, već odmah. Ma u svakom slučaju sve što se ne dogodi ove godine je uistinu neozbiljno. Mislimo da ova godina mora biti početak barem svega navedenog, barem ako ništa drugo, znači nabavi dovoljan broj mikročitača, to znači da svaki komunalni redar mora imati svoj čitač mikročipa, tako da se ako treba za proračun za iduću godinu, također opet to se mora napraviti ove godine kako bi se osigurao novac za provedbu u idućoj godini. Do kada će grad Dubrovnik novim obećanjima odgađati pravo rješenje problema, teško je reći. Jedino što je sigurno da nakon više od 20 godina i svih zakonskih obveza još uvijek nema niti azila, niti plana, ni nadzora, kao ni radnih skupina.
Loptica odgovornosti nastavlja se prebacivati u domu za starije termoterapija, dok ravnateljica Marina Sambrajlo financijske zaostatke prebacuje na županiju, iz županije se pak hvale isplaćenim prekovremenim satima iz srpnja ove godine. No djelatnica termoterapije danas pred našim kamerama poručuje kako očito nikome nije u interesu da se problemi riješe. Situacija u domu za starije termoterapija nakon više od 3 mjeseca i dalje nepromijenjena. Iz upravnog vijeća ravnateljici Marini Sambrajlo ranije su naložili isplatu svih financijskih zaostataka, što se i dalje čeka. Kako navode djelatnici, ravnateljica Sambrajlo rekla im je kako su izračuni financijskih zaostataka poslani županiji, no loptica odgovornosti ponovno se prebacuje jer su iz županije na naš upit odgovorili kako je financijski izračun u nadležnosti ustanove, te dodali: Upravno vijeće i ravnateljica doma za starije razriješit će sve situacije iz radno-pravnog područja ustanovi na način da zaposlenici ostvare svoja prava sukladno zakonu. Obaviješteni smo da su početkom kolovoza isplaćeni svi prekovremeni sati nastali u srpnju, a u idućim mjesecima će se isplatiti ostala potraživanja. Tako su se i županije pohvalili kako su isplaćeni prekovremeni sati iz srpnja ove godine koji nisu ni bili upitni. O neisplaćenim prekovremenim satima i COVID dodataka od posljednje 2 godine ne govore, osim da će se, kako kažu, ostala potraživanja isplatiti u idućim mjesecima. Kad će to biti, pak nema odgovora. Pa ne bih rekla da su to zaostaci od srpnja, to su sati koji su odrađeni kroz srpanj, da, oni su isplaćeni, to nitko nije ni rekao. Ali mislim, ovi zaostaci od godine i po 2 dana se nisu krenuli. To sve tako stoji, ona je rekla, poslala u županiju. Županija je prebaca na nju, mislim, samo se loptica prebaca, ne vidimo ovo, ne vidimo kraja. Stvarno nam nije jasno da taj problem koji je riješi vrlo jednostavno. Ne znam, očito nije u interesu nikome da se to riješi. Inače, djelatnici su povukli suglasnost za prekovremeni rad, najavljivali su se pregovori kao i dolazak djelatnika doma zdravlja, no nedostatak medicinskog kadra i dalje je problem. Njegovateljice rade te smjene, znači mjesečni fond sati. Nas 2 sestre koje smo te izjave potpisali, evo ja sa današnjom smjenom, kolegica sa sutrašnjom, završavamo taj fond za ovaj mjesec i znači slobodne smo do prvoga. Oni su rekli da je organizirano, da će neko doći, a ko će to biti, evo, vidit ćemo. A promjena nema ni sa dizalom, na koje su djelatnici također upozoravali. I županije su ranije tvrdili kako postoje sredstva u proračunu te kako će nakon javne nabave pristupiti radovima, no niti od toga čini se nema ništa. Dok nadležni prebacuju odgovornost ili jednostavno probleme guraju pod tepih, djelatnici polako gube nadu da će do promjena ikad doći. Niko ništa ne dava odgovore na nikakva pitanja, stvarno. Ko je krivac u ovoj cijeloj priči, mislim, ono da se jedan put reče. Ko je taj koji je kriv za ovu cijelu situaciju? Jesmo li to mi? A evo, pokazalo se da smo iznijeli istinu i da smo u pravu. Ili je to ravnateljica koja uporno problem negira? Vidite li kraj cijele ove priče? Pa ne vidimo, iskreno. Ne vidimo, kažemo. Jedino sad, evo, odrađivat ćemo mjesečni fond sati, nećemo više prekovremeno raditi. Dokad će se to moći tako organizirati, stvarno, ono, ne znam, mislim da to neće dugo trajati. Inače, i sindikata medicinskih sestara i tehničara najavili su pokretanje tužbe, a tražili su i da se Sambrajlo razriješi s mjesta ravnateljice. Kako navodi PUH, prikupljena je sva dokumentacija i tužbe su konačno pokrenute. A iz Dubrovačke gradske uprave pristiže još opravdanja. Nakon istupa vijećnika Mara Kristića, koji je pokrenuo cijelu priču o transparentnosti financiranja trkačke manifestacije Do Motion, i iz grada Dubrovnika čak 500.000 uplaćenih kuna pravdaju u vidu donacije, i to od javne ustanove Rezervat Lokrum Dubrovačkom savezu športova. Kristić pak problem ne vidi u donaciji, već u transparentnosti. U vrijeme bivšeg ravnatelja Ivice Grileca, koji je, podsjetimo, kasnije smijenjen, javna ustanova Rezervat Lokrum Dubrovačkom savezu športova još 2019. isplatila je 500.000 kuna. Informacija je to koju je pred našim kamerama otkrio gradski vijećnik Maro Kristić, koji je u javnosti prvi pokrenuo pitanje transparentnosti financiranja trkačke manifestacije Do Motion, a time i transparentnosti Dubrovačkog saveza športova. O čemu se točno radi, upit smo poslali Dubrovačkoj gradskoj upravi, iz koje pak tvrde kako je 500.000 kuna isplaćeno kao donacija za unapređenje dubrovačkog sporta.
Prema dostavljenom izvješću odlukom izvršnog odbora Dubrovačkog saveza športova, sredstva zaprimljene donacije raspoređeno su kako slijedi: malo nogometni klub Skver 300.000 kuna, ženski košarkaški klub Raguza 100.000 kuna i rukometni klub Hrvatske mladeži 100.000 kuna, te namijenjena za provođenje aktivnosti klubova u najvišem rangu natjecanja. Na sve je reagirao gradski vijećnik Maro Kristić, koji je ranije isticao kako manje donacije nisu upitne, već je, kako kaže, upitna transparentnost. Prvo, nije normalno da na pritisak medija ili na traženje medija jedna institucija poput Dubrovačkog saveza športova izvještava o tome gdje je neka donacija otišla. Valjda bi to bilo normalno da na razini dana, kako je obećano, tako jedno izvješće postoji. Evo, kad je već izvješteno o tih 500.000 kuna, iako mi je čudno, jer Lokrum inače izravno pomaže sportske klube, ova donacija je išla Dubrovačkom savezu športova, evo ga, došlo je vrijeme da se izvijesti o 2 milijuna kuna prihoda manifestacije Do Motion u ovoj godini. Podsjetimo, oko transparentnosti financiranja trkačke manifestacije Do Motion u posljednje vrijeme povuklo se niz pitanja. Na što se točno troši gradski novac, zašto prihodi i rashodi nisu javno dostupna informacija, te kako za brojne gradske klubove nema novaca, dok za Do Motion ima. Kristić smatra kako prihodi Do Motiona uz financiranje grada, kotizacije i sponzore iznose oko 2 milijuna kuna godišnje. 2 milijuna kuna su ogromni novci za jednu manifestaciju za koju se kaže da je volonterskog karaktera, humanitarnog karaktera, manifestaciju koja gotovo cijelu tu logistiku svoju trkačku ima osiguranu besplatno. Dakle, evo, ako je istina, a ja tvrdim da je istina ovo što ja govorim, da ta manifestacija ima budžet blizu 2 milijuna kuna na razini godine, samo pokažite gdje su ti novci potrošeni. Dodaje kako unutar Dubrovačkog saveza športova postoji zasebni račun Do Motiona. Mislim da se zna tko je odgovoran. Dakle, Dubrovački savez športova ima svoje odgovorne osobe. Dakle, to je predsjednik gospodin Kapović i glavni tajnik Alen Bošković, koji je ujedno i direktor utrke Do Motion. Znači, ako se izvještava o transakcijama Dubrovačkog saveza športova prema klubovima, dakle o transakcijama koje se tiču javnih potreba u športu, a Do Motion je manifestacija koji organizira isti taj Dubrovački savez športova, onda i ona ima i treba imati jednak tretman kao i svi ostali klubovi. Inače, na ovu temu ranije su istupili Alen Bošković ispred Do Motiona i Maro Kapović ispred Dubrovačkog saveza športova. Oni su isticali kako se radi o iznosima koji su potrebni za organizaciju, no kasnije o istoj temi više nisu htjeli govoriti. Ostanite s nama i u drugom dijelu Dnevnika. Slijede zanimljive minute. Točno tjedan dana ostalo je do početka nove sezone 3. Hrvatske nogometne lige Jug. Start sezone Gošt Dubrovnik 1919 igra pred svojim navijačima. Donosimo razgovor s novim trenerom. Tko će osvojiti 37. prvenstvo dubrovačkih kupališta u vaterpolu? Fan Hadva Omlini ili Kokoti? Prijenos uživo uz komentatore Davora Lopina i Veselina Đuha pratite sutra od 16.45 samo na Dubrovačkoj televiziji. Večeras od 20.30 ne propustite emisiju Ljetni džir s Ivanom Mić-Vulinović. Zbog situacije u Europi već mjesecima rastu cijene hrane i energenata, no dolaskom hladnijih dana moglo bi doći i do porasta broja novozaraženih koronavirusom. Pitali smo građane što ih više brine, inflacija ili porast broja zaraženih. Dolaskom jeseni brojke novozaraženih COVID-19 često se povećavaju, no ove godine uz korona brojke udara se i na džep građana. Rastu cijene energenata kao i hrane, pa sve to kao posljedicu za sobom vuče inflaciju. Mišljenje o ovakvoj situaciji, te pribojavaju li se više korone ili inflacije, otkrili su nam i građani. Korona i inflacija koja dolazi, ali ništa, inflacija moramo dva džempera više obući, a korona ćemo vidjeti što nas čeka. Mislim da situacija nije bajna i nije blistava, ali Bože moj, moramo izdurati. Obje dvije generale, znači jednu i drugu, a važnije je
korona, znači efekat plus kriza međunarodna, tako da situacija nije baš najsjajnija, da. Čeka li nas nova pandemija i poskupljenje energenata u više navrata, komentirao je i predsjednik vlade Andrej Plenković, koji pak tvrdi kako vlada radi na paketu mjera suzbijanja inflacije i cijena energenata. Dotaknuo se brojki zaraženih koronavirusom te napomenuo kako broj zaraženih podsjeća da je korona i dalje tu. Oko korone ja to ništa ne vjerujem. Ima ljudi koji se cijepili 3-4 puta pa dobili koronu. Kako je to cijepivo? Tek kad dođe pravo cijepivo koje će biti djelotvorno, onda će vakcinisati. A zabrinjavaju li vas porast cijena energenata? Normalno, kao umirovljeni, kako neće zabrinjavati? Strašno. U Hrvatskoj je godišnja stopa inflacije mjerena indeksom pokazatelja inflacije u srpnju dosegnula rekordnih 12,7%. Usporedbe radi, inflacija je lani u srpnju bila svega 2,7%. A i korone, a i porast ovaj cijena. A čega više? Korone. Bože zdravlja. Najbitnije je to, jer ako nemaš zdravlja, onda sve... Zdravlje na prvo mjesto, a dobro i novaca što se tiče toga isto. I porast ovih cijena, da je ovo je katastrofa. Kompletno svega u biti. Kompletnog života, eto. Jer korona, nekako smo se navikli na nju. A što se tiče cijena, stvarno su za jednog prosječnog penzionera da treba biti umjetnik da izađe neko. Bolesni i jadni moraju raditi da bi uspjeli stalazi se na bilo koji način, da bi uspjeli sastaviti kraj s krajem. Što će cjenovno još više rasti? Kako će se inflacija odraziti na stanje u državi? Te što će biti s korona brojkama? Pitanja su na koja za sada još uvijek nema odgovora. Ostanite u Sportske minute i kolegu Davora Lopina koji otkriva što nas čeka u napetom sportskom vikendu. Dobar dan, poštovani gledatelji, u sportskim minutama. Finale 37. prvenstva Dubrovačkih kupališta u vaterpolu Divlja liga prenosit će uživo Dubrovačka televizija u suradnji s Lup produkcijom. Uvodna emisija s gostima započinje od 16:45, a prijenos finalne utakmice u kojoj se sastaju Fan H2 u Mlini i Kokoti od 17:00. Veliku završnicu Divlje lige, osim na Dubrovačkoj televiziji, možete pratiti na YouTube kanalu Lup produkcije i Facebook stranici Dubrovačke televizije. Trener malonogometnog kluba Skver Antun Bačić otputovao je u Delnice, gdje će boraviti u svojstvu jednog od trenera u kampu za mlađe kategorije, a potom odlazi put Španjolske, gdje će reprezentacija Hrvatske U19 igrat europsko prvenstvo. Osim što je ljeto bilo aktivno za traženje novih igrača za novu sezonu malonogometnog kluba Skver, trener Dubrovačkog prvoligaša od danas je na raspolaganju Hrvatskom nogometnom savezu, točnije izborniku U19 reprezentacije Duji Maretiću. Krećemo sa kampom momaka do 17 godina, okupljanje u Delnicama i kamp će cijeli biti u Delnicama, 5 dana u dvije kategorije, 2004. godište i 2005. i 2006. To su znači najbolji koji su se pokazali u ovoj prošloj tekućoj sezoni kroz prvenstvo kadeta juniora, izuzev ovih igrača koji su na užem popisu za reprezentaciju do 19 godina. Nakon kampa za mlađe kategorije u Delnice stižu igrači U19, koje od 4. rujna očekuje europsko prvenstvo. Imamo 7 dana priprema u Delnicama za europsko prvenstvo koje se igra u Španjolskoj u HN-u i koje počinje 4. a mi praktički drugoga putujemo iz Zagreba u Španjolsku i tako da ostajemo onda od 2. do 7., 8., 9. ili 10. zavisi o plasmanu, nadam se do kraja u Španjolskoj u HN-u. Prema riječima Bačića očekuje se solidan plasman Hrvatske U19 reprezentacije.
Spadamo u nekakvu grupu možda na papiru od, na Europskom prvenstvu je 8 ekipa, tako da spadamo u grupu možda od neđe 4. do 6. mjesta nekakve sredine. Grupa nam je pa onako po mjeri, Španjolci koji su sigurno najbolji u Europi, možda i osjetno, su s nama, a Rumunji koji su možda na papiru ni najslabija ekipa na Europskom prvenstvu, iako su tu stvarno, osim Španjolaca i potencijalno Portugalaca, od ove ekipe su ostale dosta izjednačene. I treća ekipa koja je još tamo u skupini je Ukrajina. Mislim da onako na papiru sad trenutno nam je to nekakav izravan dvoboj koji bi mogao odlučivati o tom drugom putniku u Španjolsku i to su nekakve prognoze. Mi smo s Ukrajincima odigrali prije jedno godinu dana na jednom prijateljskom turniru utakmicu za treće mjesto, 2-2 izgubili na penale, tako da možda jesu Ukrajinci nešto zanimljivo su i bolji od nas, ali stvarno mislim da imamo dobre i realne šanse da budemo među dvije ekipe, da se plasiramo u polufinale. U nedjelju 4. rujna Hrvatska će otvoriti europsko prvenstvo protiv Ukrajine od 13 sati i 30 minuta. Točno tjedan dana ostalo je do početka nove sezone treće nogometne lige Jug. Start sezone Gošk Dubrovnik 1919 igra pred svojim navijačima, a kako je stanje u igračkom kadru i što navijači mogu očekivati, doznali smo od novog trenera Dubrovačkog kluba. Pa slušajte, s obzirom na i prošlogodišnji rezultat i na sadašnji kadar, očekivanja su da se preživi ono što se kaže. Trenutno imamo samo mlade momke i to je, ajmo reći, kadar je uzak da se tako izrazim. Sve su to mladi momci koji nemaju veliku minutažu u ovoj lizi, očekuje nas teška i duga borba. Dubrovački četvrtoligaš tako će po svemu sudeći s velikim brojem mladih igrača, mahom juniora i kadeta, započeti novu sezonu treće nogometne lige Jug. Očekivanja s obzirom na mali broj igrača nisu visoka. Pripreme su, kako nam kaže trener, započele kasno, ali... Pa što se tiče odrađenog, zadovoljni smo. Međutim, to je premalo za ovu fazu. A 7 dana je do početka. Mi smo napravili nekih 10-12 treninga. Do sad je to trebalo biti 30 i kusur treninga već odrađenih. 3-4 pripremne utakmice. Mi to, nažalost, nismo ništa. Kasnimo i debelo i premalo je to. Ali šta je tu je? Prvu utakmicu novoj sezoni momčad Vedrana Mađara igrat će upravo na stadionu u Lapadu za točno tjedan dana. Pa da, mislim da ovim mladim momcima će to znači da ne idemo odmah na putovanje, pogotovo nekom kandidatu za vrh ljestvice. Igramo protiv Zmaja iz Makarske koji je isto bio tako u nekakvoj borbi kao i mi prošle sezone. Da li su se oni pojačali ili ne, to nemam tu informaciju, ali mislim da to nije ni bitno. Mi imamo to što imamo. I morat ćemo se snaći s time šta imamo i to je to. Prvu, ali ujedno i posljednju pripremnu utakmicu Gošk Dubrovnik 1919 igrat će u nedjelju protiv Neretvanca iz Opuzena. Za kraj sportskih minuta još jedan podsjetnik, dakle sutra u nedjelju od 16:45 prijenos uživo finala Divlje lige. Do sutra, poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Vrijeme i dalje pretežno oblačno uz nešto niže temperature. Na Jadranu pretežno ili djelomice sunčano, no na krajnjem jugu ne posve stabilno. U unutrašnjosti umjereno do pretežno oblačno, a u istočnim i središnjim predjelima uz mjestimičnu kišu i vjerojatno za lokalne pljuskove s grmljavinom te obilniju oborinu. Vjetar umjeren sjeverozapadni, mjestimice s jakim udarima na Jadranu i olujnim, a uz obalu i bura. Najniža jutarnja temperatura od 13 do 18, na Jadranu od 20 do 24, a najviša dnevna uglavnom od 25 do 30 Celzijevih stupnjeva. U našoj županiji sutra pretežno oblačno. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 23 do najviših dnevnih 29 Celzijevih stupnjeva. Puhat će slab do umjeren zapadnjak. U more je 24.
gradu slične vremenske prilike, pretežno oblačno tijekom cijelog dana, no postoji mogućnost kratkotrajnih pljuskova. Puhat će slab do umjeren zapadnjak. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 22 do najviših dnevnih 26 Celzijevih stupnjeva. Na širem dubrovačkom području danima pred nama i dalje pretežno oblačno, no i dalje promjenjivo, pa su povremeno mogući popodnevni pljuskovi. Puhat će sjeverozapadni vjetar uz kasnije okretanje na zapadnjak i jugozapadnjak. Temperatura zraka kretat će se između 22 i 26 Celzijevih stupnjeva. Atmosferske prilike u unutrašnjosti zemlje još uvijek neće biti posve stabilne, što će uzrokovati da i biometeorološke prilike neće biti sasvim povoljne. Na području Jadrana uz sunčanije i stabilnije vrijeme te ne previsoke temperature zraka, biometeorološke prilike će biti povoljnije i podržavat će dobro raspoloženje većine ljudi. Poštovani gledatelji, hvala vam na pažnji. Pratili ste Dnevnik. U nastavku programa od 20.30 ostanite uz emisiju Ljetni džir s Ivanom Mić-Vulinović. I sutra smo zajedno u pregledu tjedna od 18 sati, a sve najvažnije vijesti i dalje pratite na našim društvenim mrežama i portalu dubrovačkiportal.hr. Lijepi vam pozdrav!